Tako je bilo na našoj Facebook stranici tijekom nagradne igre, a prošli smo se tjedan družili na preuzimanju nagrada u trgovini Led i Med na zagrebačkom klizalištu Šalata. Upravo je Led i Med naš glavni pokrovitelj nagradne igre, skupi sve lajkove. Ja mislim da uglavnom oni koji su dobili nagrade da upravo njima pripada. Evo, mala izgriča, klizaljke je dobila, što je super, mislim da ne može bolji simbol biti i da nisu mogle otići u prave ruke nego što ih je dobila. Evo, Maliko je dobio palicu. Uglavnom mislim da svi koji su dobili nagrade da je opravdano i da su otišli na pravo mjesto. Važno je spomenuti kako je dobitnik treće nagrade Filip Bradač svoju nagradu dao svom prijatelju i mladom hokejašu Medveščaka Dariju Mišiću Husejnoviću. Pa to je prekrasna gesta. Evo, to je upravo Dario iz mog kluba. I vidjeli ste sami koliko se to dijete veselilo, znači mislim da je pun pogodak, da smo napravili, u stvari da je onaj ko je dobio nagradu dao je onome ko to zna cijeniti i kome to stvarno treba. Uz dobru atmosferu i razgovore o hokeju, naši su dobitnici mogli uživati i u maloj zakusci u koju su se uključili i mnogobrojni prolaznici. Prema riječima Zdenka Crnkovića, ovakve nagradne igre Hokej TV-a i trgovina Led i Med postaće tradicija. Zato već sada fotiću ruke i krenite fotkat.